أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Zahvala sva pripada Allahu subhanahu wa ta'ala, dok salavati i salami za Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Allahu smo uvijek zahvalni za sve ono što nam daje i od njega pomoć i uputu tražimo. Njemu smo zahvalni što nam je omogućio da dođemo do zadnje trećine ovog mubarek mjeseca Ramazana i činimo mu dovu da nam primi sva naša dobra djela, sve ibadete i da nas upiše u skupini onih kojima je primljen ibadet i koji će u džennet ući kroz vrata nazvana Rejjan, koja je posebna vrata za postače i kada svi postači uđu kroz nju u džennet, ta će se vrata zatvoriti. Poštovana braćo, mjesec Ramazana je mjesec kada se vjernik treba osvijestiti, kada se treba probuditi i izaći iz stanja gafleta. Šta znači gaflet? Gaflet je stanje kada čovjek nije svjestan onoga što radi, ne zna da li je ispravno ono u šta vjeruje, niti je ubeđen da ono što radi da je to ispravno. Nama se u toku života dešavaju stvari koji kao da nas bude iz gafleta. Jedan takav događaj je i mjesec mubarek Ramazana, pa su zato veliki broj učenjaka savjetovali vjernike da iz ovog mjeseca, iz mjeseca Ramazana, ne izađemo drugačije osim kao osvješćeni za naše dužnosti prema Allahu subhanahu wa ta'ala i osvješćeni za naše greške i za naše grijehe, pa da se pokajemo i da pokušamo da postanemo i da ustrajemo na tom putu kao bolji vjernici i oni koji su pokorni Allahu subhanahu wa ta'ala. U mjesecu Ramazanu je Allah subhanahu wa ta'ala objavio njegovu zadnju objavu, Kur'an Azimu Šan. Koji je cilj od objave Kur'ana? O tome sam Allah subhanahu wa ta'ala govori kada kaže: Šahru Ramadana alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. Mjesec Ramazana je mjesec u kojem je Allah subhanahu wa ta'ala objavio Kur'an, koji je uputa ljudima. Znači, u mjesecu Ramazana u kojem je objavljen Kur'an, mi kao vjernici treba da se osvijestimo, da se probudimo od gafleta ili iz gafleta i da shvatimo da je jedina prava uputa za koju mi imamo potrebu u ovoj knjizi koja nam je data, koju je Allah dželešanu objavio nama. Hudan lin-nasi, uputa ljudima, wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. U ovoj knjizi su jasni znakovi. Gdje je pravi put? Mi se danas u većini slučajeva oslanjamo na ono što imamo u našim telefonima od mapa i karti koje nam pokazuju kako da dođemo do određenog cilja koji nam je cilj našeg putovanja. Ako hoćemo da nađemo kartu, mapu, kako da dođemo do dženneta i do nagrade u džennetu koja nam je obećana, to ćemo naći gdje? U Kur'anu. Hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda. To su jasni dokazi, jasni znakovi gdje se nalazi uputa. Wal furqan. Također,
u ovoj knjizi, u Kur'anu Azimu Šan, je i ono što razlikuje, što nam da shvatimo šta je istina, a šta nije istina. Furkan znači ono što nam omogućuje da vidimo šta je istina, a šta nije istina. A zato ljudi danas imaju preku potrebu da znaju šta je uputa, koji su znakovi te Allahove dželešanu upute i da znaju da razluče, da razlikuju istinu od onoga što nije istina, od laži. Zato pokušajmo da u ovom mjesecu postanemo svjesni da bez Kur'ana u našim životima nemamo na šta se nadati kao svjetla budućnost. Nemamo pravo da se nadamo i da očekujemo da će nas Allah dželešanu nagraditi. Zato iskoristimo ovo naše druženje sa Kur'anom u mjesecu Ramazanu, u toku našeg čitanja, u toku noćnog namaza, u toku teravije namaza, kada slušamo i učimo Allahove ajete, da pokušamo da uvedemo ovu Allahovu knjigu, njegovu zadnju objavu u naše svakodnevne živote. Allah u Kur'anu kaže: tebi objavljujemo knjigu u kojoj je vaša čast, vaš ponos, vaše uzdignuće. Fihi zikrukum. Allah u Kur'anu kaže: ako hoćete da budete uzdignuti, ako hoćete da budete iznad svih drugih, vratite se Kur'anu. Zato vjernik treba da pokuša da se u ovom mjesecu da pokuša i da nastavi sa potrebom da se druži sa Kur'anom i da živi sa Kur'anom i da Kur'an bude dio njegovog života. Druga stvar za koju se mi kao vjernici u Ramazanu trebamo osvijestiti, a koju smatram da većina ljudi zanemaruju, je to da je jedino djelo koje će nam koristiti na sudnjem danu ono djelo koje Allah dželešanu primi. Znači, mi možemo raditi djelo, možemo se truditi, možemo možda nekada i raditi djela koje nam izgledaju i koje smatramo velikim, ali od tih djela nećemo imati koristi ukoliko ta djela ne budu primljena kod našeg gospodara Allaha subhanahu wa ta'ala. Allah u Kur'anu kaže da će na sudnjem danu doći ljudi amilatun nasibe, koji će se truditi, raditi i koji će osjetiti i umor radeći djela. A šta kaže zatim za njih? Tasla naran hamije. Ući će u rasplamtanu vatru, u vatru koja prži. Zašto? Zato što ta djela koje je taj čovjek radio ili ta skupina ljudi se trudila oko tih, nije brinula da ta djela budu takva pa da ih Allah subhanahu wa ta'ala primi. Omer ibn Khattab radijallahu anhu kaže: inni la ahmilu hamme al-amali ma ahmilu hamme qabuli al-amal. Mene ne brine ili nije mi velika i najveća briga da li ću da nešto odradim i da li ću nešto da uradim. Meni je veća briga da li će to djelo biti primljeno kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato svako od nas na kraju ovog mjeseca Ramazana treba da se pozabavi sa samim sobom i da vidi ono što je u ovom mjesecu uradio. Da li su to djela sa kojima smo zadovoljni i za koje se nadamo da će ih Allah primiti, ili su djela koja su možda nisu na onom stepenu
da bi bila primljena kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Vjernik i nakon Ramazana treba uvijek da nosi i da ima ovu brigu, sve ono što radi, da pokuša da uradi na najbolji mogući način. Ahsanu amala tebareke ledi, Allah dželle u Kur'anu kaže da će nagraditi one koji su činili najljepša djela. Najljepša djela, komentatori Kur'ana kažu, aswabuha wa akhlasuha. Ona djela koja su najiskrenija, rade se i čine se samo u ime Allaha, i ona koja su ispravna, znači koja se u potpunosti slažu sa onim kako nas je podučio Kur'an i kako nas je podučio Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ovo treba da bude jedna važna tačka oko koje mi trebamo da razmišljamo. Jedan poznati alim, Ibn Kajim al-Džauzije, kaže da vjernik radi proračun onoga što radi prije nego što uradi nešto, dok radi nešto i nakon što je uradio nešto. Znači on je u toku cijelog tog procesa činjenja djela, on se preokupira s time da li će to djelo da bude primljeno i da li će ga uraditi onako kako je Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan. Zato neka ovo bude moja poruka za sebe, a i za vas, da se nakon Ramazana ostanemo družiti sa Kur'anom, u kojem je naša čast, naše uzdignuće, naša slava, i da pokušamo da naš život uskladimo sa porukama Allahove dželešanu knjige i njegove zadnje objave sa kojim je završio objavu čovječanstvu. Također da se stalno brinemo o tome kakva djela činimo i da li će ta djela biti primljena kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Jer ukoliko se nešto ne primi, onda mi od toga nemamo nikakve koristi. Allahu subhanahu wa ta'ala činim dovu da nas uputi, da nam oprosti grijehe koje znamo i one koje ne znamo, one koje javno činimo i one koje činimo kad smo sami. Također Allahu činim da nam primi ovaj post mjeseca Ramazana i da učini da budemo od onih koji su spašeni na dunjaluku i na ahiretu. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.